Hrvatski dragovoljac Ivan Pudar u Kranjčevićevoj su protiv Splita tražili prvu ovosezonsku pobjedu. S druge strane, Splićani su uoči utakmice držali 4. mjesto na tablici, no ovogodišnje je iznenađenje prvenstva u prethodna 3 kola osvojilo samo 1 bod. Trener Ivan Katalinić stoga je želio pobjedu i 3 boda kojima bi vratio mir u slačionicu. Ove su se momčadi dosad susretale samo u drugoj ligi i ovo je bio njihov prvi međusobni dvoboj u elitnom rangu hrvatskog nogometa. Prvu prigodu imao je domaćin. Nakon prekršaja na Čordašu i slobodnog je udarca pokušao Jurin, no njegov je udarac otišao preko gola. 3 minute poslije prilika za Splićane. Nakon ubačaja s desne strane glavom je pokušao Golubović, no lopta je otišla pored vrata Ivana Čovića. 2 minute poslije jedna duga lopta pronalazi Novaka koji se sjurio prema golu Splićana, no njegov udarac nije precizan. U 16. minuti korner za goste izvodi Žužul, u skoku glavom puca Golubović, no lopta odlazi preko gola. Split umalo nije poveo u 21. minuti. Ubacivanje Obilinovića prevarilo je domaću obranu, no Čović u posljednji trenutak spašava svoju mrežu. U 35. minuti pokušaj domaćih. Udarac je uputio Plazonić, no Vuković je na mjestu. Već u sljedećem napadu kontra gostiju, koju nepreciznim udarcem završava Šimić. I onda u 37. minuti Split dolazi u vodstvo. S lijeve je nabacio Obilinović, a glavom zabija Serdarušić. Nakon gola gosti su preuzeli inicijativu pa su u 43. minuti povećali vodstvo. U akciji su sudjelovali Šimić, Obilinović i Vitajić, a prekrasnim je golom završio Radnić. S tih 2:0 za Split otišlo se na odmor. Početkom drugog dijela za domaće je pokušao Brozović, no njegov udarac nije bio precizan. U 66. minuti pucao je i Čordaš, no domaćinu je nedostajalo konkretnosti. Split s time nije imao problema. Nakon nekoliko dobrih prilika u 80. minuti povisuju na 3:0. Grizelj je pronašao Golubovića koju loptu ne zahvaća na željeni način, no na nju natrčava Serdarušić i postiže svoj drugi gol na utakmici. Samo minutu poslije za domaće je dobro pokušao Švarić, no Vuković brani. U 84. minuti s lijeve strane pucao je Grizelj. Čović loptu nesigurno odbija, pritrčava Pehar i šalje u mrežu za konačni hrvatski dragovoljac Split 0:4. Mislim da smo mi bili puno kvalitetniji, naročito u prvom poluvremenu gdje smo riješili utakmicu. Drugo poluvreme samo je bilo pitanje hoćemo li još postići koji gol. Mi da smo na kraju postigli ta 2 gola i zasluženo pobijedili. Mi smo sigurno najbolja ekipa po realizaciji golova, ali na svoj gol. To je evidentno iz utakmice u utakmicu. Split je čvrsta ekipa, zasluženo je pobijedila, puno je više željela, jača je bila u duelima, dok kod mene par momaka na samom već startu utakmice još se nije ni probudilo. Ništa, treba nastaviti dalje raditi, pokušati, kažem, napraviti opet čvršću ekipu.